Pa znate kako to ide, znači dok se pobjeđuje onda su svi ti koji su zaslužni, svi se žele naslikavati, preuzeti zasluge, a sada kada su stvari loše kreće međusobno optuživanje. Tko je odgovoran za ovakvu situaciju i onda dolazi do ovakvih sukoba unutar savjeta jer građani gube povjerenje u stožer i u vladu i to je nažalost loše, znači i za pridržavanje mjera i za povjerenje u stožer koje je nužno da bi se ljudi pridržavali mjera, da se ne ide u nekakvu represiju, kažnjavanje, čemu se protivimo. Dakle, stožer mora vratiti povjerenje i građani će onda dobrovoljno prihvaćati one stvari koje stožer propisuje. To je jedini put, jedini ispravan put. Danas je Međunarodni dan ljudskih prava. Zalažete li se vi za zaštitu prava na život od začeća do prirodne smrti? Dakle, sasvim jasan je moj stav kojeg zagovaram od početka. Svaki život je vrijedan zaštite i želim u Hrvatskom saboru i u hrvatskom društvu biti glas onih koje nitko ne zastupa, koji su bez svoga glasa i koji su nam jako vrijedni. Nažalost, nemamo svijest uopće o važnosti ljudskog života od začeća do prirodne smrti i mi ćemo sigurno, kada budu i takve rasprave, kada se postave takva pitanja, zauzeti jasan stav. Zastupniče, hvala lijepa. Hvala vama.